Dobro jutro, dobro jutro. Evo ga prvi snijeg. Koke su zbunjene. Evo kako to lijepo izgleda ovdje kad je sunce i snijeg. Predivno. Pašće mi nešto na glavu. Opa. Da se sklonimo. Sklanjamo se od drveća. Ovdje je snijeg ušao, to jest spustio mrežu. To moram da vidim nekako nešto da uradim, ali nažalost od 15. sam poluinvalid. Upalilo mi se rame, tako da sve radim samo levom rukom.